da li se može uzeti abdest preko mahrami e, nekoliko puta smo o tome odgovarali ali pošto je bitno pitanje možemo ponoviti sestre koje imaju potrebu kada su znači negdje u gradu ili žene koje rade u školi ili u bolnici ili na poslu ne mogu skidati mahramu znači inšala bizna prilikom abdesta dozvoljeno je da potaru preko, preko mahrami e, znači analogno o tome što je muškarcima dozvoljeno da potiraju po turbanu znači muškarac koji nosi turban, kada abdesti ne mora skidati turban, on će potrati preko turbana. Tako isto je, analogno tome je dozvoljeno ženama, čak šta više i prioritetnije. Lakše je skinuti turban pa potrati glavu pa ponovo obući turban nego mahramu pogotovo ako je u pitanju znači situacija da žena to možda nekada radi na nekom i polu mjestu znači veoma je teško skinuti mahramu i potrati tako da inshallah zabilježen od supruga Božjih poslanika reseled i da su potirale i dozvoljavanje potiranje po mahrami prilikom abdesta. Tako da je to jedna velika olakšica sestre koje imaju potrebu da abdesti, da li negdje na aerodromu, da li negdje na poslu, da li negdje u školi, da li negdje u bolnici, nema smetnje kada dođu znači, prilikom abdesta do potiranja kosi da potaru samo po svojoj mahrami. <hlasenja>